4 yıl sürece ücretsiz eğitim görecek şekilde burs teklif ediyorum. Kažem da ukoliko se odluči na upis na našem fakultetu imam zagarantovano besplatno školovanje za sve 4 godine. Znači, dobio ima laptop. Tekrar hepinize hayırlı olsun ve iyi akşamlar diliyorum. Sve vas srdačno pozdravljam i ponovo svima čestitam. Hvala. Pozdravio bih sve prisutne goste, profesore i učenike naše škole. Sjećam se dana kao da je bilo jučer, kad sam došao na koleđ da polažem prijemni ispit, pa tako je i sve počelo. Prolazili su dani, mjeseci i godine i dođem do traženog cilja, kako ja, tako i moji školski prijatelji. Naše 4 godine zajedničkog druženja u školskim klupama, koje su vjerno čuvale sve naše tajne, a i trpile sve naše nestašnike, te tugu, smije i suze. Sada ih ostavljamo u amanet nekim novim generacijama. Vrijeme je prolazilo, tekla je kap po kap i tako zemno napravi smo jedan veliki slav. Slav koji je potekao iz školskih klupa i donio nas danas ovdje na životnu raskrsnicu koja nam pruža puno puteva, a samo jedan onaj pravi put nama još ne poznat. Sve ovo ne bi bilo ostvareno da nas nisu vodili i pomagali naši roditelji. Pa zbog toga bih iskoristio ovaj trenutak da se zahvalim mojoj porodici koja je zaslužna za sve ovo na što sam danas ponosan. Hvala mojoj majci koja je imala puno razumijevanja i snage da me izvede na pravi put, ispraćajući me svaki dan sa toplim osmijehom punim nade u bolje sutra. Hvala mome ocu na svoj podršci i brizi. Te često ponavljano je, a meni dobro poznato je sam tako, uči sine, samo uči. Sve ovo me je i dovelo danas ovdje i bila moja zvijezda godina. Vjerujem da i svi drugi školski prijatelji dijele isto mišljenje o svojim roditeljima, koji su nam ulijevali snagu, sigurnost i ljubav da sve lakše prebrodimo. Zato im od srca hvala u moje i u njihovo ime. Svemu ovome pripada i velika zahvala našim cijenjenim profesorima, koji su nam dali kvalitetno obrazovanje te svojim trudom i radom izgradili od nas potpune i zrele ličnosti. Hvala vam na svom strpljenju i oprostite nam na našim nestašlucima. Pamtite nas po nečem lijepom, a i mi ćemo vas. Hvala mojim školskim prijateljima koji su cijelo vrijeme bili uz mene u sretnim i družnim trenucima. Jer zajedno smo vezani istim nitima i dišemo isti zrak, ali evo, došao je dan za naš ostanak, bol, ali ipak sretan. I na kraju, velika hvala svima vama večeras ovdje prisutnima koji ste svojim dolaskom uveličali i uljepšali ovu svečanost. Od srca hvala ispred 8. generacije maturanata Unsko-sanskog koleđa. A sada prijatelji, kako? 3, 4, sad!